Evo, prije svega Schengen, vidjeli smo što Slovenija sada radi. Može li to zaštititi granice Europske unije i što bi Hrvatska možda trebala raditi? Dakle, što se tiče toga može li zaštititi granice Europske unije, bojim se da je ovo i sa slovenske strane više pokazivanje da se nešto radi nego što se nešto doista i poduzima. Što se tiče Hrvatske, čuli smo ovog tjedna slovenskog ministra unutarnjih poslova koji je malo mijenjao doduše svoje izjave, koji je prvo izjavio da se tražilo da Frontex dođe na hrvatsku granicu, pa je onda govorio da Hrvatska sama odlučuje o tome, pa su onda govorili o zajedničkim patrolama sa Hrvatskom, tako da bi bilo dobro i da se sa slovenske strane odluči. Međutim, činjenica je da je Slovenija iznijela određene zahtjeve i mi kao Hrvatska moramo vidjeti možemo li ih prihvatiti ili ne. Mi trebali nešto isto pooštriti možda na granicu. Dakle, činjenica je da je ta granica duga, činjenica je da je takvu granicu teško kontrolirati, ali isto tako činjenica da se brojni policijski službenici žale da rade u izuzetno teškim uvjetima do te mjere da sam od nekih čuo riječi kao prepušteni smo sami sebi. Dakle, ako je Hrvatskoj doista ponuđeno da se organiziraju sa susjednim zemljama zajedničke patrole, ako su susjedne zemlje spremne sudjelovati u tome i preuzeti dio tereta, onda ne vidim zašto Hrvatska to ne bi učinila.